Bili smo u nizozemskoj zemlji poznato po siru, pa smo ga zato odlučili probati. U poznatom Rotterdamskom Markhalu kupili smo od ove gospođe cijeli paket sira. Budući da je Gauda samo 5 km od Rotterdama, logično da je baza za sve Gauda. A evo i sireva koje smo kupili. Dimljena gauda, piskavica, crni limun, obična gauda, gauda chili, gorušica i opet dimljena gauda. Dimljena gauda je manje više standardna i ok. Gorušica samo skriva osnovni okus gaude koji realno i nije najbolji okus sira. Ovaj sa chilijem radi istu stvar, a ovaj sa sjemenom piskavice što je biljka za koju niko od nas iz Rotterdamske ekipe nikad nije čuo. Ima okus po tartufima. Crni limun ima zanimljivu boju, ali okus je kao nekakva čudna karamela od limuna. Na kraju najbolji nizozemski sir kojeg smo imali priliku probati je ovaj dvije godine star de Rotterdamse OD, koji je jako dobar sir, ali u stvarnosti ne može držati ni svijeću bilo čemu što je došlo sa paga.